I nakon što sam razgovarao sa dvoje dosadašnjih ministara, to je Ivan Paladina, koji je bio zadužen za graditeljstvo, prostorno planiranje, državnu imovinu, i ministricom Tramišak, koja je bila zadužena za regionalni razvoj za fondove Europske unije, odlučio sam ih razriješiti, što se danas i dogodilo sa današnjim danom, i predložiti njihove zamjene, to jest nove članice i članove vlade, za novog potpredsjednika vlade i ministra graditeljstva, prostornog uređenja i državne imovine predložit ću Hrvatskom saboru Branka Bačića. Ministricu Tramišak će zamijeniti Šime Erlić.